Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta, osnovano je u Sarajevu i u Bosni i Hercegovini, egzistira čak 115 godina. Prosvjeta u Tuzli postoji od 1904. godine. Nekoliko puta rad društva je prekidan, ali već 21 godinu radi bez prestanka. Od 1997. pa evo to je sada 21 godina, Srpsko prosvjetno i kulturno društvo radi neprestano i postiže s vremena na vrijeme neke dobre rezultate, smjenjuju se onda neke pauze u radu i tako, ali uglavnom radimo neprestano od 1997. godine. Prosvjeta u Tuzli provodi brojne aktivnosti i projekte i veliku pažnju posvećuje kulturi. Također, članovi Prosvjete i sami su uključeni u društveni i kulturni život grada. U 2017. godini jedan član ovog društva upriličio je dvije promocije svojih autorskih djela. Prošle godine u junu sa svečanom sjednicom obilježena je 115. godišnjica rada, kao i brojni drugi događaji. Bilo je i drugih još manifestacija, bilo je i religiju, vezano za religiju, za crkvu, za srpsku, za pravoslavnu srpsku crkvu. Recimo, zajedno smo organizovali obilježavanje Svetog Save, odnosno Svetosavska akademija, koja je održana 4. februara, a zatim smo imali obilježavanje i Vidovdana, znači Vidovdanska akademija, koju smo održali 30. juna. Prošle godine. Povodom Božića Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta Tuzla također će na simboličan način zajedno sa crkvom obilježiti ovaj blagdan. Prosvjeta se uključuje u obilježavanje Božića u okviru Srpske pravoslavne crkve. Zajedno sa kolom srpskih sestara mi organizujemo razne manifestacije tamo u crkvi i mi ćemo se pridružiti ove godine tom standardnom obrascu obilježavanja tih naših praznika. Ovo društvo broji preko 70 članova iz čitavog Tuzlanskog kantona, ali i šire. Predsjednik Milan Cvjetinović ističe da su u ovo društvo dobrodošli svi, bez obzira na vjeru i naciju. Znači, otvoreno smo društvo, svi imaju mjesta i poželjno je da dođemo svi. Mi želimo da tako djelujemo, da djelujemo u društvu, ne možemo mi biti izolovani, ne možemo voditi neku zatvorenu politiku. Ovom prilikom želim da uputim čestitku svim pravoslavnim Srbima koji proslavljaju Božić, znači Hristos se rodi, vaistinu se rodi, i želim svim drugim građanima Tuzle, Tuzlanskog kantona i šire sretnu novu 2018. godinu.